Čovjekovo je biće omeđeno kulom babilonskom, vrhovnim dometom i srazom ljudskog uma i labirintom, smjerokazom nemogućnosti komunikacije nerazumijevanja otuđenosti. Učiteljica života poučila nas je varljivoj ljudskoj čudi, nejednakostima, netoleranciji, razlikama. Ljudska je civilizacija tijekom stoljeća izgrađivala temelje samospoznaje, međusobnog uvažavanja, poštivanja. Suvremena je civilizacija dosegla revolucionarne zanose u komunikacijskim, tehnološkim i obrazovnim postignućima. Ljudski je um spoznao neslučajne razmjere sve prisutnosti i dostupnosti svih područja znanja i informacija. Vrijeme koje je iznjedrilo vrhunac ljudske misli uputilo nas je udaljavanje od temeljnih ljudskih vrijednosti, obitelji, čestitosti, hrabrosti, pravednosti. Ljudska je vrsta suočena s povratkom počecima i iako svi imamo ista prava na slobodno mišljenje i djelovanje, danas i sada djelujemo udaljeni jedni od drugih. Ograđujemo se šutnjom i bivamo usredotočeni samo na vlastitu korist i dobro. Suvremenost trebamo obojati stazama međusobnog uvažavanja i tople međuljudske komunikacije. Trebamo djelovati savješću i razboritošću, odgovorno i predano ostvarivati dijaloge i kontakte, poštivati različitosti, uvažavati mišljenje drugih u okrilju naše razredne i lokalne zajednice. Valja nam koračati odvažno i ambiciozno, hrabro i predano, neustrašivo hrliti postavljenim ciljevima i idealima, a svojim djelovanjem i postupcima graditi kulu razumijevanja, pravde, čestitosti, međusobnog uvažavanja i poštivanja.